očekivana akcija za svakog trkača, pa tako i za hodače. Ono kada bude oznaka zadnjeg kruga i upravo će evo zazvoniti posljednjih 400 metara. Posljednjih 400 metara. Erent je sada na 42.55, a rekord je 44.56. Što znači da bi mogao ići brže od rekorda, trebamo nekih najmanje 2 minute u posljednjem krugu, što bi odgovaralo ritmu od 5 minuta po kilometru, a Erent hoda prosjek brži od 4.30, tako da bi mogli dobiti poboljšanje hrvatskog rekorda. Danas je već 14.56,2 išla Linda Nujić, hrvatski rekord za kadetkinje na 3000 metara i mlađe juniorke. Evo, popravila je taj rekord, a sada kada Erent uđe u cilj vidjet ćemo još koliko krugova imaju ostali natjecatelji i na kojoj su poziciji, s obzirom da je bilo puno rutanja, s obzirom da se hodaju kategorije od mlađih juniora, seniora, a među seniorima su i iskusni veteranski hodači. Broj 71, Edmond Dobruna, junior Agrama iz Zagreba. A evo u posljednjih 100 metara, Bruno Erent, rekord je na 5, 10, 35, 50, 3000 dvorana, ima sve seniorske rekorde u ovih 5 disciplina, a evo sada neslužbeno to će biti novi hrvatski rekord, čestitke i pljesak, 44.38 neslužbeno vrijeme za Brunu Erenta u solu.